Ko trudna mečka šumom, šunja se gradom kudrava noć. Pišem vam ovo pismo, dragi moji, a ne znam hoće li ikom od vas ikad ono u ruke doći. Ja bih najviše želio, najviše bih volio da mjesto njega dođem sam kod vas, da sjednem među vama, da vas sve izmilujem toplim očima i riječima, da vas sve izgrlim polusakatim rukama. Ušli bismo, zar ne, tad svi, u razred ko onda kad nije bio rat, i razgovor bismo zapodjeli dugi, ali ja za vas ne bi bio ni uča, ni gospodin, no drug i brat koji je pošao na ovaj put da vam donese život drugi. Pričao bih vam o svemu i svemu, i kako sam gazio ledino drobljenje lima, i kako sam gazio plahu i plavu pivu, i kako sam na Maglaju trpio žeđ i muke. Pričao bih vam kako sam na zelenoj zelengori kundakom mrsio kosu i pred Banjom Lukom bio ranjen u obje ruke. Pričao bih vam, pričao kako smo po Herceg Bosni žnjeli krvave žetve, kako smo u selu Oblju jeli ovsenu pitu. Pričao bih vam, pričao kako je pored mliječne Neretve gotio pasji borač i kako smo plameno klicali našem Titu. Pričao bih vam, pričao, ali no ništa, kad se ne može, pisaću. Kako ste mi, dakle? Jeste li mi partizani postali? Kako ti, Ljubina? Kako djed Mikulu zdravlje? Ima li, bre, djeco, ikoga od vas? Ko još ima živog tatu? Ili je možda ko Bosna u ovom ratu stradalo i vaše pitomo Pomoravlje? Pa onda, kako vaše bijelo Vlaško selo, da li nas partizana poželjelo? Kad smo mi bili tamo, bilo je i ono sito, seljačko je bilo i vino i žito. A danas gnječi li ga, davi li ga prljava četnička čizma, ili je i ono ko ova garava bosanska zgarišta bremenito velikom bunom protivu fašizma? Hej, djeco moja draga, moja topla proljećnja jagnjadi, godina i po već se između nas priječi, godina i po, to je godina i po bez riječi. Godina i po, to je visoka planina sa 18 vrhova, što me svaki od njih, od vas, plećima zagradi. Hej, djeco moja mila, moj rumeni jagodnjače u cvijetu, kopitom poganskih konja pogaženi. Hej, djeco moja, čujte i znajte, nijesam vas ostavio rad želje da lutam po svijetu, nijesam pošao od vas ni rad toga što sam se u borbi umorio, ni da bih sačuvao glavu. Ne, pošao sam od vas da bih se za vas još više, još žešće borio. Pošao sam od vas da bih u ognju borbe izgarao i kad ustreba u njemu izgorio. Noćas je noć ova, negdje jezivi jauk, kosti se lome i krv crvena lopi nečije prljave vojničke gaće. Negdje je ona za nekog crveni bauk što baulja po porobljenoj Evropi, a negdje noć skoro daće. Zar nas je ona noć na izmaku?
Zar ne vidite kako se provedrava, kako se u daljini nazire za nekog iskopani grob? Zar ne čujete kako tučama zvona zvone, da se ustaje, da se više ne spava? Zar ne opažate da vas krsava 100 puta prodani rob?